Bok, opet smo zajedno. Budući da je sada vrijeme kada mnogi oko nas kišu i kašlju i svi se jako čuvamo da se ne razbolimo, snimili smo vam jedan podsjetnik za pranje ruku. Riječ je o jednom nosorogu koji je imao tako zmazana leđa da su ga svrbjela, pa je dao u novine oglas da traži čistača za svoja leđa. Kako je priča dalje išla, doznate iz knjige slikovnice uz koje ćete dobiti i DVD, a možete kupiti u trgovinama Tiska. Dok se trgovine ne otvore, mi ćemo vas naučiti pjesmicu o umivanju, pranju ruku i kupanju. Prije svega ustanite, pjevači se prije pjevanja moraju dobro protegnuti i razgibati. Medo bere jagode. Medo bere kruške. Važno je da ovo radite polako. Glava gore, dolje. I kao na semaforu lijevo, desno. Ok, mislim da smo spremni. Nadam se da ćete se nakon ovoga sjetiti prati svoje ruke.